Dragi moji gledatelji, danas vam želim govoriti o jednoj daleko najgoroj bolesti kod žena, biti će to rak dojke. Pokušat ću vam u nekoliko minuta reći koji su rani simptomi i glavni uzroci raka dojke. Molim vas žene, pogledajte ovaj video zapis, molim vam kažem na početku, podijelite ga što je višem brojem osoba jer ovakve vrste informacije imate jako malo na internetu što je katastrofa. Rak dojke i simptomi raka dojke mogu biti vrlo različiti, osobito u ranim fazama, a neke žene ne osjećaju nikakve simptome dok bolest ne napreduje. Važno je redovito pratiti zdravlje dojki i odmah se javiti liječniku ako primijetite bilo kakve promjene. Prvi simptom će biti kvržica ili zadebljanje u dojci ispod pazuha. Najčešći prvi znak je otkrivanje čvrste, obično bezbolne kvržice u dojci ili blizu pazuha. Kvržica može biti različitih veličina i oblika. Drugi simptom je promjena na koži dojke. To uključuje uvlačenje kože, stvaranje naboranog ili narančastog izgleda kože dojke, crveno ili upalo. Treći simptom su promjene na bradavicama. Nekoliko promjena može biti znak raka dojke, poput uvlačenja bradavica, iscjetka iz bradavice, a posebno ako je krvav ili bistar, ili promjena u položaju i obliku bradavica. Četvrti je promjena u veličini i obliku dojke. Ako primijetite da je jedna dojka vidljivo veća ili drugačije oblikovana od druge, to može biti znak bolesti. Peto će biti bol u dojci i ispod pazuha. Iako bol nije čest simptom raka dojke, neke žene mogu biti u ovoj situaciji. A šesto će biti oteklina i kvržice u pazuhu. Oticanje linknih čvorova u pazuhu može biti znak da se rak širi. I sedmo će biti rane metastaze i simptomi ako se rak proširi na druge, ne daj Bože, dijelove našega tijela. Moji dragi gledatelji, ne znam šta bi vam rekao. Rak dojke je broj 1 rak u žena. Vi danas kad pogledate internet, vi praktično od milijarde informacija skoro nigdje ne možete ništa naći normalno o raku dojke. Meni je to fenomenalno, ja vam skoro 7 godina radim video zapise na YouTube kanalu primarno, a danas na svim društvenim mrežama. I specijalno na mom YouTube kanalu imate 5500 video zapisa, a od njih imate nekoliko desetaka o raku dojke koje niko ne može vidjeti. Ne možete uopće pronaći na internetu što je nevjerojatno, katastrofa informacija. Ali svi koji želite sprječavati ovu katastrofalnu bolest trebate primijetiti u ranim fazama, a još je bolje da spriječite bilo kakav rizik od nastanka raka dojke. Ono što vam želim reći, koji su uzroci raka dojke. Prije svega će biti genetska predispozicija. To su mutacije određenim genima, posebno BRCA1 i BRCA2. Značajno povećavaju rizik od razvoja raka dojke. Ove mutacije mogu biti nasljedne i prenose se unutar obitelji. Drugo će biti dob i spol. Žene su najviše ugrožene, a rizik se povećava sa dobi, osobito nakon 50 godina života. Treće će biti hormonalni čimbenici. Dugotrajna izloženost estrogenima i progesteronu povećava rizik, a to uključuje ranu menstruaciju prije 12. godine ili kasnu menopauzu nakon 55. godine, te korištenje hormonske terapije u menopauzi, posebno kombiniranje estrogen-progesteronske terapije, te kasna prva trudnoća ili nikakva trudnoća. Četvrto će biti obiteljska povijest raka dojke i drugih karcinoma. Ako imate bliske rođake sa rakom dojka ili jajnika, povećavate svoj rizik. Peto će biti prethodne bolesti dojke. Neke dobročudne promjene dojke i rak dojke u prošlosti povećavaju rizik. Te šesto će biti način života i okolišni faktori. Normalno, moji dragi gledatelji, zašto je rak dojke u toliko abnormalnom porastu? Jer vi gledate što mi svakodnevno jedemo, što mi svakodnevno konzumiramo iz ove hrane, koji krcata hormonima, i estrogenom i progesteronom i ko zna čemu svemu ne. I za njih nekoliko desetljeća sve te katastrofalne hrane i namirnice mi ušopavamo naše tijelo. Jedemo ih desetljećima i onda dogodi se situacija da je rak dojke u abnormalnom porastu. Moji dragi gledatelji, slušajte me jako dobro. Prepoznavanje ranih simptoma raka dojke je ključno, ali još je bitnije da sprečavate nastanak raka dojke. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način
putem mojih programa koje dobijete direktno na vašu email adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.